vojnici, pozdrav domovini! Pozdrav! Roditelji, vi ste ugradili svoje živote, temeljne vrijednosti ste usadili naše mlade kolege. Hvala vam na tom povjerenju jer ste nam dali ono što vam je najvrijednije, vaš sin. Dodjelom potvrde država im je priznala status vojnog pilota, što simbolizira i letački znak, kako ga zovu, krila. Zanimanje vojnog pilota, a pogotovo pilota nadzvučnog borbenog aviona je svakako najzahtjevnije i najizazovnije zanimanje. I traži najspremnije i najsposobnije ljude. Vojni piloti, elitni su pripadnici svake oružane sile, zaslužuju najbolje moguće uvjete. Kroacija! Zahvaljujem nasljednicima letenja koji su nas poučavali i obučavali za samostalno i sigurno upravljanje zrakoplovima. Posebno se zahvaljujem našim obiteljima, prijateljima i djevojkama za svu podršku koju su nam pružili tijekom našeg školovanja, jer bez njih ovo ne je bilo moguće. Ova letačka zvijezda će sjati kratko, kao zvijezda vrhunskih sportaša u vašim životima. I vi ćete poletjeti i sletjeti i još uvijek biti relativno mladi ili mladi, u ovom slučaju svi muškarci ili žene. Nakon toga čeka vas još jedan dug i zanimljiv život. Ali vaša mladost, vaše jake, produktivne godine, kako se to kaže, bit će obilježene letenjem. Nečim prema čemu sam uvijek osjećao strah i poštovanje i na ovom aerodromu na koji dolazim od ranog djetinjstva, gledati avione, slušati avione, ježiti se svaki puta kada čujem zvuk ove aluminijske, ne baš čelične, ali aluminijske ptice iza nas, koja služi još od Vijetnamskog rata. I danas, kada smo pred kupovinom, temeljem odluke vlade i novcem hrvatskih ljudi, najmodernijih ili skoro najmodernijih zrakoplova, kakvih u našem susjedstvu skoro nema nitko.